Evo nas i dalje u Podravini, a ovoga puta se nalazimo u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Rasinja u Rasinjama. U Rasinji. U Rasinji? Da. Dobro, naučit ću ja. Naravno. S nama je tajnica, pa molim te, predstavi se. Evo, ja sam Elizabeta Namjesnik, tajnica dobrovoljnog vatrogasnog društva Rasinja. Da, predsjednik nažalost nije mogao biti s nama. Da, nažalost predsjednik danas nije mogao biti ovdje s nama, ali eto, mi drugi budemo odradili ovaj dio. Vi ste svi tu, oni danas imaju redovne vježbe i bez obzira što pada kiša, bez obzira sve, oni su tu i rade vježbu, odrađuju i svaka vam čast na tome. Vidi se da ko profesionalci. Nešto o DVD-u Rasinja. Kada ste osnovani, koliko imate članova? Evo nešto kratko o tome. Evo, znači Dobrovoljno vatrogasno društvo Rasinja osnovano je 1887. godine. Društvo broji nekih 300-tinjak članova. Dosta nas je, da. Ima li ko u selu da nije? Pa ima. Imamo, znači, raspodijeljeni smo na aktivne članove i na potpirajuće. Imamo aktivnu mušku A ekipu i B, također takmičarske ekipe. Žene A i B, tako je, da. I operativa. Operativa, naravno. Imate li djecu, pomadak? Ne, trenutno nažalost ne, ali evo, biće, skupljamo djecu. Tu se nalazimo pored jednog starog povijesnog vatrogasne pumpe. Tako je, da. I za sad se od nje opraštamo, a vi ćete nam pokazati malo novi dio vatrogasnog doma i da vidimo šta imamo unutra. Može. Ajde, idemo. I evo Elizaveta, gdje se sad nalazimo? Evo, trenutno se nalazimo u našoj kancelariji gdje održavamo naše sastanke i imamo različita druženja. Dakle, kancelarija je puna, kao što možete vidjeti, sa raznim peharima i medaljama koje su naše muške i ženske ekipe osvojili na općinskim i na državnim natjecanjima. Također vidimo razne stvari u ovom ormaru iz prošlosti koje smo nabavili, kao što je ova stara vatrogasna kaciga. Imamo razne zahvalnice, diplome, tako da evo, dosta toga smo uspjeli s godinama prikupiti i mislim da se dovoljno dobro vidi koliko svi skupa radimo u DVD-u i koliko nam je vatrogastvo bitno. Stvarno imate impozantan broj i pehara i pogotovo ovih, gledam, starih pehara iz 70 i nekih godina. Ovi mali imaju. Da, ima ih stvarno dosta. Dakle, društvo djeluje već 135 godina svojim dobrovoljnim radom, tako da, eto. Prikupilo se toga za 135 godina. Elizabeta, osim ovih prostorija, vi još imate, iako je objekat velik, vi koristite samo jedan dio. Da, dakle, najviše koristimo vatrogasne garaže i ovo ovdje gore kancelariju, ali imamo dolje niže, budemo se spustili, budete vidjeli, dakle, dolje je vatrogasni društveni dom kojeg zapravo koriste sve udruge na području naše općine. Mi ondje održavamo razne skupštine i druga događaja koji se odvijaju. U sklopu objekta imate i vatrogasni toranj i spremište, da. I garažu? I garaže. Imamo, znači, garaže su raspodijeljene na dva objekta, zapravo jedna garaža u kojoj su dva parkirna mjesta i druga garaža u kojem je jedno parkirno mjesto. Dobro, idemo onda vidjeti tu salu. Idemo. Može. Evo, znači, nalazimo se u društvenom domu Rasinja koji koriste sve udruge, pa tako i DVD Rasinja. Ovdje održavamo skupštine, proslave i razne događaje za koje nam je prostor potreban. Evo, trenutno možete vidjeti i darove ovdje, dakle, u utorak je Sveti Nikola, pa tako općina Rasinja dijeli poklone našoj djeci.
Prije par godina, nažalost, imali smo i nezgodu u društvenom domu, dakle, zapalio se dimnjak, ali srećom naši vatrogasci su uspjeli spasiti jer se zapalio gornji dio krovišta, ali na sreću spasio nas je zapravo snijeg koji je pritisnuo dim i zrak da ne uđe unutra, tako da eto, intervencijom naših vatrogasaca smo ga uspjeli spasiti. Jeste sanirali dimnjak? Jesmo. Evo i prije par godina je zapravo bila obnova društvenog doma, dakle putem europskih fondova nabavili smo dakle nove stolove i stolice, grijanje, tako da eto, obnovili smo ga. Ja kad sam vidio poklon, ja sam mislio da ste vi to meni uzeli, ali dobro, ništa, drugi put. Tako je. Eto, Elizabeta, hvala vam lijepo što ste nas proveli kroz ovaj dio vatrogasnog doma, a mi ćemo sada do zapovjednika i do operative, oni imaju vani i baš su aktivni. Imaju vježbe i gase i sve, pa ćemo malo s njima porazgovarati, a možda uspijemo uhvatiti županijskog vatrogasnog zapovjednika, on nas vješto izbjegava cijelo vrijeme. Da, evo hvala i vama što ste došli i što ćete upoznati javnost sa Dobrovoljnim vatrogasnog društvom Rasinja. Ja vam želim puno daljnjeg uspjeha u radu i pazite da vam se ne zapali. Neće, hvala vam. Mala šala. Pozdrav. Dženja. I evo nas sa zapovjednikom Dobrovoljnog vatrogasnog društva Rasinja. Ajde, predstavi nam se, jer ja uvijek zaboravim ime i prezime. Evo, dakle, ja sam Neven Habijan, zapovjednik DVD-a Rasinja. Imamo 26 operativaca koji su, znači, tu stalno. Radimo, evo sad imamo isto upravo vježbu. Danas, da, čim smo došli tu, odmah je sve ovdje bilo masa vas tu, vježbe, jedni dole, jedni gore, cure, dečki, svi ste zajedno, radite, nema svaka čast. Kiša je padala, ali oni ne staju. Znači, nema stajanja, samo pegla, ali to tako redovno sam čuo. To sam čuo od drugih susjednih DVD-a, veli oni su ti vani danas, 100% naćeš. Bilo kiša, snijeg, nebitno. Malo je kasno, već sad mrak je, pa se nadam da je svjetlost u redu. Tu se nalazimo kod vašeg navalnog vozila. Tako je. Pa možete nam nešto reći o tom vozilu? Koje godište, koliko ima sredstva za gašenje vode i toga? Evo, to je znači DAF 1600, ima kapacitet vode 2400 litara na sebi spremnik, znači spremnika za pjenilo, imamo aparate za gašenje, znači 9 su unutra, izolacijni aparati. I koje je to godište? To je 75. godina. 75. godina? Da. Došlo iz Nizozemske pred... Ja još nisam bil, u funkciji, ali on je bil u funkciji, još nekad došao tu. Tako da, evo, stvarno služi na svrsi i renovirali smo ga cijeloga, znači od farbanja do mašine i tako dalje, tako da ne odustaje. Odlično. Idemo onda do sljedećeg vozila. Ajmo. I evo, nalazimo se kod drugog vozila. Ovo je vaš onda prateće vozilo za ovo navalno vozilo. Autocisterna, tako, ima 7000 litara vode. To je znači došlo isto iz ministarstva 2014. godine. To je robna rezerva, je li? Da. Znači služi nam od onda svrsi i na dislokacijama i kod nas za prevoz pitke vode, jer tu znači okolna sela gornja nemaju znači pitku vodu, hidrantsku mrežu, tako da evo dostavljamo im vodu s tim vozilom. Znači služi svrsi i zato je došao tu, najviše zbog prevoza pitke vode. I u pozadini su ovo njihove garaže od ova dva vozila, znači ova garaža sa ova dva vozila je odvojena od ostatka vatrogasnog doma. Objekta, tako je, da. Idemo sad malo vidjeti u garažu što ima. Ajde. I znači ovo smo u garaža podijeljena sa zidom, za svako vozilo posebno i tu iza nalaze se, mada sad tu zaštitna osobna oprema nije unutra, zato što su oni još uvijek vani svi obučeni na vježbi, pa je to sad izgleda to tako. Malo prazno izgleda, da. Dobro. I tu su... Eto, imamo još Motorola, tu znači... Tu se pune veze, znači... Svjetiljke. Za lampe i za veze, to se nalazi tu. Evo, na drugom stranu zida imamo isto kišne kabanice koje trenutno se i ne koriste, zato jer su uvjeti nepotrebni za nas da imamo kišne kabanice, jer su naučeni da su mokri. Bez kabanice da su mokri, tako je. Dobro, idemo onda sad vidjeti
Sljedeće vozilo, meni je možda i najinteresantnije u svih. I evo nas kod vozila koje je meni osobno najinteresantnije, a radi se o jednom Tamo 150 koje je bio nekad vojno vozilo. Tako je. Ali postoji jedna mala priča iza toga, pa ako bi nam mogao nešto o tome ukratko. Postoji priča, evo naš bivši zapovjednik koji nije sad nažalost više s nama. On ju je krstio čim je došla, tu kod došao kamion k nama, krstil ga je u Marica jer je to njemu od milja njegov kamion bil od uvijek, tako da eto, dobili je i natpisa, budete vidjeli sad tu, ima i natpis Marica i njegov nadimak je bio Frenki. A i njegovo ime? Zvonimir Frančić. On je bio bivši zapovjednik. Bivši zapovjednik DVD-a Rasinja. Veliki ljubitelj vatrogastva. Tako je. I zaslužio je da ga spomenemo. Tako je. Da je i život za njega. Samo ovo vozilo, nešto više o njegovim specifikacijama, znači 6x6 vozilo 150, koliko vode? 3,5 kubika vode, ima 87. godina, znači ima gore bacač vode na sebi. Isto tako imamo praha unutra u njemu, 9 aparate i to je to uglavnom za naš brdski teren idealan. Brdski? Što vi imate i brda ovdje? O, itekakva brda. Ozbiljno? Itekakva. Ja sve ravnicu gledam. Ne, imamo i snimke. Da. Budemo vam poslali isto te videe pa da vidite kakvi su tereni tu. Vi još imate kombi vozilo, on je sad pod nastrešnicom, tamo baš nema svjetla, pošto ovo je već sad sumrak kad mi snimamo i jako se loše vidi. I malo sumorno. I kiša pada po nama i baš nam je lijepo. Divno. Kombi vozilo, Citroen Jumper, koja godina? 2014. godina isto. 2014. to je za prevoz vatrogasaca. Za prevoz vatrogasaca i tako dalje. Tu imate još i spremište i još jednu garažu. I spremište tako, imamo i garažu, tako da imamo gore i kancelariju. To je u sklopu ovoga većeg objekta. U sklopu znači društvenog doma, tako je, da. A za sada se s vama, zapovjedniče, zahvaljujemo na sve. Sad ćemo još malo sa našim županijskim vatrogasnim zapovjednikom vaše županije, da malo porazgovaramo s njim. Ukratko, već kad je tu, da ga iskoristimo, jer nešto je do sada eskivira, ali vaćemo mi njega. Vidimo se sa županijskim. Pozdrav! Bog! Evo ga. I evo nas sa županijskim vatrogasnim zapovjednikom Koprivničko-križevačke županije. Predstavite nam se. Pa ja sam Zvonimir Habjan, županijski sam vatrogasni zapovjednik Koprivničko-križevačke županije. I član ste dobrovoljnog? I član sam dobrovoljnog vatrogasnog društva Rasinja, jer ovdje živim u ovoj sredini. I naravno danas imamo ovo osposobljavanje mladih vatrogasaca, mladog naraštaja. Njih 30-ak će proći obuku osposobljavanja za ispitanog vatrogasca. A naravno, kasnije kad to završe, bit će i sljedeća osposobljavanja za različita vatrogasna zvanja i specijalnosti u vatrogastvu. Danas, iako su dosta loši vremenski uvjeti, ne odustaje se, oni će sad još, mi nećemo to uspjeti snimiti, pošto vani već polako pada mrak i nemamo osvjetljenje za noćno snimanje, ali priprema se i još jedna vježba, izlaska na intervenciju, gdje će oni sa vozilima izaći kao... Da, nakon ovog praktičnog dijela, pa i onog dijela koja su završili dosad sva osposobljavanja koja su bila provedena u zatvorenim prostorima. Znači danas su oni imali spašavanje, pretraga u zatvorenom prostoru, spašavanje unesrećenih i način kretanja i gašenja požara u zatvorenom prostoru uz naravno sve one uvjete najnepovoljnije koje se mogu na požarištu naći i susresti se. Jer kao što nam je poznato, jer svima svaka intervencija nije taktički jednaka i ista, nego su uvijek tu nekakva, pa čak i improvizacija ima u vatrogastvu izuzetno puno, pa i mi moramo biti spremni na takve situacije. Isto su imali gašenje sa aparatima, vidjeli smo? Naravno, gašenje vani na otvorenom prostoru sa ručnim protupožarnim aparatima punjenim sa CO2 i prahom i naravno način kako to funkcionira inače u stvarnom dijelu prakse. Vidim da se radi ovdje profesionalno u ovom dobrovoljnom vatrogasnom društvu, vidim da je ekipa vesela i puni su
želje da nauče što više o vatrogastvu? Pa lako je raditi s mladima, pogotovo kad imaju ovakvi interes. Vani je trenutno negdje temperatura oko 0, možda čak i -2. Dvorište je puno. Dvorište je krcato sa mladim naraštajem vatrogasaca. Unutar vatrogasne zajednice općine Rasinja, tu su naravno i neki drugi pripadnici od naših susjednih vatrogasnih zajednica, svi one koji su željni pomoći i voljni da prođe osposobljavanja. Isto tako, kad radimo osposobljavanja na nivou županije, Županijska vatrogasna zajednica provodi osposobljavanja za zvanje vatrogasnih časnika i različite specijalnosti od dijela rada sa izolacijnim aparatima, pa imamo rad i prevoz helikopterima kao pripadnici državne interventne postrojbe. Do sad smo ih imali osposobljene 176 vatrogasaca do ove godine ih je još 36 završilo obuku, desantiranje rada s helikopterima, tako da smo i svake godine na priobalju godinama već dolazite na redovne i vanredne dislokacije. Najčešće smo na području Zadarske, Šibensko-kninske, Dubrovačko-neretvanske i Splitsko-dalmatinske županije. Ove godine smo bili na području grada Vodica, Srime i Rastlina prema Zatonu, dole na tom dijelu. A naravno, posebno moram istaknuti ljude, naše vatrogasce za potresom pogođenom području Sisačko-moslavačke županije, gdje smo imali 163 vatrogasca angažirana sa 42 vatrogasna vozila i u dijelu saniranja i pružana pomoći potresom pogođenog područja Sisačko-moslavačke. Pa ja njima zahvaljujem svima. Zahvaljujemo i mi u ime svih građana Hrvatske i građana koji su sa tog, nažalost, potresom pogođenog područja, tamo nadamo se da se to više neće pogoditi u tako bližoj povijesti, jer ovo je stvarno bilo nešto ovih godina, nas je počelo drmati. Da, katastrofa. Ali baš zbog toga se moramo pripremati za sljedeće, i opremanje i obuka i sve. Pa evo, sad u ovom praktičnom dijelu obuke, na kraju praktički već je vani mrak, imamo još jedan taktički zadatak gašenja požara stambenog objekta. Izlazimo sa 4 vozila, bit će tu navalno vozilo, bit će autocisterna i jedno prateće vozilo i 2 kombi vozila, obzirom da imam 24 vatrogasaca sad mladog naraštaja na ovoj završnoj obuki osposobljavanja, pa tako da i oni vide taj princip i način rada, funkcioniranja u jednim praktički noćnim uvjetima kada je vidljivost premala, preslaba, ali način kretanja u zatvorenom prostoru mora uvijek biti nekako novo saznanje i novo iskustvo mladih vatrogasaca. Da što realniji prikaz da oni budu spremni. Apsolutno. Nijedna taktički zadatak, ni vježba, pa ni sama intervencija nije ista, sve ima svakih novih iskustava. Tako je. Gospodine zapovjedniče, hvala vam puno na vašem vremenu koje ste odvojili i eto, zahvaljujem se